Govori, naime, o književnosti. Jeste, ljubav je mnoge inspirisala da o njoj pišu. Književnica iz Banja Luke, Edina Heldić-Smajlagić, ljubav prema pisanju nije potisnula ni nakon 14 godina pauze zbog privatnih, kako kaže, razloga. Ipak njena ljubav prema olovci i papiru i da na njima bilježi sve ono što je okružuje i inspiriše, prevagnula je te napisala zbirku pjesama Čarobna igra ljubavi. Na 80 strana zbirke pjesama Čarobna igra ljubavi plete se priča o ljubavi, zaljubljivanju, čežnjama, odlukama, željama i svemu onome sa čim se svakodnevno susrećemo u stvarnom životu. Ne govorite nikad da je nešto nemoguće. Ono što zaljubljeno biće može da zamisli, svemir ne može odmah da dokuči. Zato prvo ćuti, razmišlja i čita knjige nekih prastarih zvijezda, istražuje svoje najudaljenije i najdublje galaksije, smiruje se pijući čarobni čaj lutajući za odgovorima i kad dovoljno naraste, progovori novim jezikom. Iz toplih njedara sipa razna prekrasna čuda samo da usreći veliko zaljubljeno biće. Zato nikad ne govorite da je nešto nemoguće. Književnica Edina Heldić-Smajlagić rođena je u Banja Luci 1982. godine, gdje je i završila psihologiju. Majka je dvoje djece, a prvu knjigu Tajna klopka izdala je 2008. godine, a nakon 14 godina napisala je zbirku pjesama koja se zove Čarobna igra ljubavi. Duboke emocije utkane u slobodan modern stih teško da mogu ostaviti ravnodušnim onoga ko čita pjesme književnice Edine. Na moju sreću, nažalost, mene su neke teškoće vezane za mog sina navele da ponovo počnem da pišem. Kad sam se suočila sa problematikom koju moj sin Kenan ima, ja sam se kao i svi drugi ljudi prvo fokusirala na druge ljude. Međutim, kroz izvjesno vrijeme sam shvatila da mi jedino unutar sebe možemo pronaći snagu i da mi samo sebi možemo pomoći. Onda je počelo to moje pisanje. Prvo na društvenim mrežama, kao neka radno-okupacijona terapija. Bila mi je radno-okupacijona terapija zato što sam 2 godine boravila u Beogradu zajedno sa Simom i tamo upoznavala divne žene, majke, također majke djece s poteškoćama, koju u principu ova knjiga je posvećena. I smatram da nije bilo tog mog pisanja na društvenim mrežama, ne bilo ni knjige. Pjesmom Crveno počinje, a zbirku završava sa Čarobnom igrom ljubavi. Pjesme su nastale u jednom pjesničkom dahu, u Beogradu, u jednom delikatnom i emocionalno izazvanom periodu pjesnikinje, u periodu odvojenosti od dijela porodice. Ima oko 60 pjesama, knjiga je objavljena u izdanju Besjede, je gospodin Novaković shvatio, iako me nije poznavao, on je shvatio koju ja poruku želim da pošaljem svijetu. I koji zna da ovo za mene nije književno djelo, ja ga tako i ne nazivam. Prvu knjigu bi možda i nazvala, ovo je za mene djelo istinske ljubavi. Tako da mu hvala na povjerenju i nadam se da ćemo sarađivati i dalje. Bila sam iznenađena posjetom i mislim da sam uspjela da prenesem poruku svim tu prisutnima, da je ljubav ono što nas spaja i da uvijek kad se okrećemo ka ljubavi, to isto kao kad se sunce okrete, okreću prema suncu. Čarobna igra ljubavi, zašto taj naziv? Zašto taj naziv? Zato što mi nekad davno, jedan moj prijatelj rekao da se ga ja posjećam na čarobnu igru ljubavi. Da je to igra koja nema kraja. I rekao je, ako zaigraš na tu kartu, na kartu ljubavi, ti ćeš da pobjediš. I to mi ta misao mi ostala kao bitna i onda mi je tu došlo na ideju da se tako zove i knjiga. I ima i pjesma koja se zove Čarobna igra ljubavi. I taj prijatelj je htio mene na neki način da da podršku i mi je ta misa ostala nekako usječena u moje srce i onda tako i naziv knjige. Pjesme oslikavaju najtananija ljubavna osjećanja između muškarca i žene i sve što ono nose sa sobom od patnje, dileme, nesigurnosti do čiste ljubavi. A koja je to poruka koju će Edina preneti na čitaoce koji pročitaju ovu knjigu, pitali smo Edinu. Možda bi potrebala citat Rumija kad kaže: ljudi se ne razumiju na osnovu jezika koji govore, već na osnovu osjećanja koje dijele. Tako da svi ljudi koji dijele moje osjećanja će se pronaći u ovoj knjizi. Pogotovo žene, majke koje se bore da njihova djeca u ovom vremenu koji nije baš
naklonjena čovečanstvu. Ne mislim na koronu, već mislim generalno da je došlo do jednog pada moralnih vrijednosti, da sve majke će se moći pronaći, pogotovo u pjesmama koji su posvećene mojoj djeci, i da shvate da su na pravom putu ako su u tu igru deteta i majke ili sebe i okruženja unijelo notu zvanu ljubav. Svaka njena pjesma učestvuje u građenju jednog novog, boljeg svijeta u kojem je voljeti jedini lijek. Pjesnikinja se poigrala i sa interpunkcijom koja daje poseban pečat njenim pjesmama i omogućava čitaocima da ih tumače i osjete na svoj način, da ih iščitavajući iz više puta, zavisno od njihovog emotivnog stanja.